Zašto smo mi također danas ovdje? Evo, čuli ste malo o našim problemima radnika. Ja sam danas također ovdje tražim, znači, ne opoziv u ostavku ili razrješenje ravnatelja Zavoda za hitnu medicinu Mladena Smoljanca. Zašto? A prije svega ga tražim da se ispriča. Da se ispriča svim građanima ove županije i svim našim gostima koji su bili primorani za vrijeme hitnih intervencija voziti se u neprikladnim vozilima, znači vozilima koje nisu namijenjena za hitnu službu, vozilima koje nemaju sanitetsko podvozje i trpeti drmusanje tih vozila, čime im se moglo ugroziti njihovo zdravlje, a dovodilo se i opasnost njihov život, kao i opasnost svih nas radnika hitne medicinske službe. Također, tražim od ravnatelja da se ispriča svim građanima ove županije zato što je dopustio rad i nebrigo, svojom nebrigom doveo do rada sa neprikladnom opremom, opremom od koje je neka zastarjela, neka je oštećena, a neko je prošao i rok trajanja. Također, tražim od ravnatelja da se ispriča svim građanima ove županije zato jer nas je primorao biti na ove sindikalne aktivnosti i da krenemo u neku borbu, trošimo energiju nepotrebno na ono što ne bi trebalo, umjesto da se educiramo, idemo na različite tečajeve i trudimo se kako što bolje u konačnici pomoći našim pacijentima, odnosno svim građanima i svima koji se nađu u potrebi i koji dožive neko hitno stanje. Zato molim također sve građane da nas u ovome podrže, jer u konačnici mi smo tu radi vas, izabrali smo ovu struku sami, tako je, koja je teška i zahtjevna, ali zato jer volimo to raditi, zato jer želimo biti tu za sve vas i svima, ne samo u Hrvatskoj, naravno i u Hrvatskoj, ali u ovoj županiji, želimo pružiti najbolji mogući standard iz hitne medicine. Naš premijer je sam izjavio da je Hrvatska među 15 najrazvijenijih zemalja svijeta, pa onda mislim da zaslužujemo standard kakav i priliči jednoj zemlji Europske unije. Hvala. Sindikat i udruga su me izvijestili o primjedbama uposlenika na rad ravnatelja Smoljanca. Zamolio sam ih da sve to dostave u pisanom obliku i naravno da ću i odmah po tome zatražiti i očitovanje mjerodavnih institucija, a isto tako očitovanje upravnog vijeća, jer upravno vijeće imenuje i razrješuje ravnatelja. Prema tome, zakon propisuje na koji način se ravnatelj imenuje, a isto tako zbog čega ga je moguće razriješiti. Što vi sad točno čekate? Kojim institucijama i što vi čekate da vam netko dostavi da bi ono moglo? Najprije sam zamolio, znači, predstavnike oba sindikata i udruge da sve te primjedbe koje su izrečene na sastanku da dostave u pisanom obliku. Nakon toga ću zatražiti od mjerodavnih institucija, inspekcija, HZZO-a da se očituju o tim navodima, jer jedino su oni nadležni da daju svoj stav, mišljenje po tim navodima, a isto tako od upravnog vijeća koje imenuje i razrješuje ravnatelja da ispitaju sa svog aspekta da li ti navodi odgovaraju činjenicama. Iznijeli smo sve konkretno, dakle, zapažanja koje smo svih ovih dana, dakle, iznijeli javnosti i putem medija i putem društvenih mreža, dakle, o svim onim stvarima koje se događaju u Hrvatskom zavodu, Nastavnom zavodu za fitomedicinu Varaždinske županije, ukazalo županu na sve one nezakonske radnje koje radi ravnatelj, dakle, od svih onih koje su bile prve, a to su ona njegova odluka o vožnji medicinske sestre i tehničara od Ostraga u Oslu, pa do nezanimljivanja, dakle, nabavke opreme, dobre mobiga prema ljudima, vožnje onih dostavnih paketa ili pisama koje su u vozilu hitne medicine itd. Toga ima puno, nažalost, svih onih mobinga i svih onih terora, recimo tako već, prema djelatnicima koje vrši ravnatelj su poznati, evo je sad i županu. Tražili smo momentalno, dakle, da župan isto prema da da ostavku, dakle, da razriješi dužnosti ravnatelja zavoda, što on nije učinio, dakle, i neće, jer će čekati rezultate, dakle, svih onih mjerodavnih institucija u državi koje bi to trebalo napraviti na osnovu naših kaznenih prijava. Htjeli smo, ovaj puta govorim to javno, dakle, izbjeći taj slučaj, dakle, da ne bude to
putem kaznenih i zakona i svega onoga, da županija sama, dakle i stanovnici ove županije, a i zavod na kraju krajeva nema troškova još putem sudskih ovih koji će dogoditi se. Međutim, stav je politike takav da se bolje ide u tužbe, pa kako bude, bude, neka se ti novci troše. Naš nije takav stav, mi smo htjeli da to bude promptno, odmah odrađeno, da ljudi u međuvremenu ne trpe i dalje ove stvari koje će događati, nažalost dok se to skupa ne događa, kako naš zakonski dio te procedure ide sporo. Prema tome htjeli smo to izbjegnemo i da se to dogodi što prije i da jednostavno imamo, da imamo rješenje, dakle odmah na korist djelatnika zavoda, ali prije svega na korist pacijenata koji bi trebali dobiti bolju, organiziraniju, kvalitetniju, stručniju i ono što je najbitnije, edukacijski dobru hitomedicinsku pomoć. Ova županija to zaslužuje, ova županija ima ljude koji su sposobni voditi zavod, ova županija ima ljude koji su sposobni raditi na hitomedicinskoj pomoći, koji su završili razne tečaje koji će uskoro neki od njih i doktorirati, dakle hitomedicinu. Prema tome, žao nam je da takvi ljudi odu iz ove županije i da odu u druge centre raditi samo zbog jedne osobe koja ne zna voditi zavod kako treba. Zahvaljujem vam medijima što prenosite sve skupa ovo, zahvaljujem i županiji što nas je primilo, bez obzira na, po nama nije odgovarajući odgovor župana bio, ali evo, ićemo dalje, čekat ćemo se skupa, ako bude trebalo i na višim razinama, ako bude trebalo i biti puno i većem i jačem broju i dokazati jednostavno da smo u pravu i da želimo hitnu pomoć. Moram napomenuti još jednom samo da ova županija nije slučaj, dakle, ima još županija u kojima se ovakve stvari događaju, dakle nije ovo samo u Varaždinskoj županiji, ovo je samo prvi korak, mi smo to dokazali na Trgu u Zagrebu da smo tražimo i dalje smjenu, dakle ravnateljica Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, koja je krovna i koja je isto jedna od odgovornih za ovakvo stanje u zavodu, ali da ćemo nastaviti sa našim akcijama i dalje, nećemo dopustiti na uštrb pacijenata da se ovakve stvari događaju i da jednostavno nam pacijenti trpe lošu organiziranost i lošu organizaciju hitne službe zbog pojedinaca. Hvala vam.